Uzet ćemo tri udaha na nos, izdaha na usta i otpustit ćemo sve što nije vezano za sad i ovdje. Omekšat ćemo obraze i naći ćemo mali smiješak na gornjem nepcu. Opustit ćemo čeljust, tjeme i omekšati ramena, laktove, šake, dlanove, sve prste na rukama. I osjetit ćemo cijelu površinu dlana, okrenut ćemo dlanove prema gore ako može. I uzet ćemo veliki, veliki udah u prsni koš, raširit ćemo prsni koš u svim smjerovima, osjetiti puno prostora. I uzeti još dva takva velika udaha, omekšati sva rebra. I sa sljedećim udahom omekšat ćemo stomak. I dat ćemo si vremena da potpuno opustimo stomak i da nađemo to mekano talasanje. Mekanog stomaka, mekanih organa stomaka. I onda ćemo pustiti cijelu zdjelicu da se razlije po podlozi. I opustiti bedra i koljena i gležnjeve. Osjetiti cijelu površinu stopala. Omekšati se prste. I uzeti veliki udah u svaku svoju stanicu. Potpuni izdah. I još jedan udah na nos. Mali osmih na gornje nepce u kutove očiju. I lagano nađi uđaj dah. Sjeti glasnice. Sjeti pozadinu grla. I osjeti lakoću tog daha, cijelog tijela. Sjeti sa svakim dahom kako udišeš lakoću u sebe. Sa svakim izdahom izdišeš lakoću oko sebe. Mali smiješak. I sjeti lakoću daha, sjeti opuštenost stomaka, sjeti mir, ravnotežu u sebi, oko sebe. Udahni me koću, izdahni me koću. Još jednom otpusti sve što nije sad i ovdje i daj se da uživaš u ovom trenutku lakoće, mekoće, ravnoteže u sebi, oko sebe. I zamisli kako lagano lebdiš, mekano se dižeš i plutaš iznad svoje površine. I osjećaš lagano tijelo i uđaj dah te nosi. Ispod tebe je beskrajno more energije. Oko tebe je beskrajno more energije. I u njemu vidiš sebe. I vidiš sve svoje veze sa svim drugima oko sebe.
I vidiš svoju vezu sa majkom zemljom. Svoju vezu sa svojim višim ja. Svoju vezu sa svojim većim ja. I lebdiš u polju svojeg sad i ovdje. Lebdiš u polju svega šta jesi, ti, sad i ovdje. U polju od kojeg nikad nisi odvojen. I osjećaš kako toneš sve dublje i dublje u centar svojeg bića. Udah. Još jedan duboki udah na nos. Izdah. Vrati se svom ujdajdahu. I nastavi disati glasno. I slušaj zvuk udaha i izdaha. I uzdah, udah je so. I izdah je ham. So. Ham. Ja sam u savršenoj ravnoteži. I osjećaš punu podršku cijelog svijeta, punu podršku svih svojih vodiča, punu podršku svih viših bića. Osjećaš punu podršku majke zemlje. Osjećaš punu podršku kolektivne svjesnosti da budeš ti sad i ovdje i slijediš svoju vibraciju. Dugački udah, dugački izdah. I na udah osjeti ekspanziju unutar tijela. I onda pusti da izdah ispuni cijelu tvoju stvarnost tvojom frekvencijom. Dugački udah, ekspanzija unutar tijela. Pusti da izdah ispuni stvarnost tvojom frekvencijom. I sad zamisli najuzbudljiviji scenarij koji možeš zamisliti da se može dogoditi u tvojem životu. Najuzbudljiviji scenarij koji se može dogoditi u tvojem životu. Zamisli taj scenarij koji možeš doživjeti. Zamisli najuzbudljiviju situaciju koju bi želio proživjeti. I zamisli da se ta situacija događa upravo sad. Glasni udah i izdah. To se događa upravo sad. Uzmi si vremena koliko god trebaš. Daj si sve dozvole. I zamisli svoj život u najuzbudljivijem mogućem scenariju. I učini ga uzbudljivim, još uzbudljivijim, najuzbudljivijim šta god možeš. I dalje dišeš mirno, uravnoteženo, svjesno. I podržavaš svoju vibraciju uzbuđenja. I uroni duboko u svoj scenarij. Uroni duboko u tu svoju vizualizaciju. Uroni svakom svojom stanicom. I osjeti taj prostor. Osjeti zvukove i mirise i okuse. I osjeti temperaturu tog prostora. Jer ti si sada tamo. I to je stvarno. I ovo se stvarno zbiva. I to je stvarno sad. I upravo se događa. To nije nešto što tek treba doći. To se događa upravo sad. Već se dogodilo. Ti vidiš najuzbudljiviju sliku koju možeš vidjeti upravo sad. Udah, ekspanzija.
Izdah. Ravnoteža. Udah. Ekspanzija. Izdah. Ravnoteža. Ova situacija, ova slika, to je tvoj okidač, tvoj simbol uzbuđenja koje te diže na vibraciju manifestacije. Daje ti priliku da oživotvoriš, da utjeloviš i da stvarno doživiš to uzbuđenje i da živiš vibraciju koja je najviše u skladu sa tvojim istinskim ja. Jer to je jedino važno. Tvoje istinsko ja. Ja. Sad. Dugački udah. Glasni izdah. I pusti da te preplavi ekstaza koju osjećaš sad dok živiš svoj scenarij. Živiš svoju željenu vibraciju, živiš je sad. I ona se događa upravo sad. Tvoje željeno stanje je najuzbudljivija situacija koju možeš zamisliti. I osjeti kako je živiš. I vidi sebe kako je živiš. I znaš, u svakoj svojoj stanici znaš da je ovo stvarno, sad, u ovom trenutku, to se događa. I sada je to stvarno. To se već dogodilo. Glasni udah. Glasni izdah. I osjeti to veselo treperenje u sebi. I osjeti kako cijelo tvoje tijelo reagira sa veseljem, sa znatiželjom, sa balansiranim, mirnim, neutralnim veseljem u svakoj svojoj stanici. I dozvoli mu da te ispuni, dozvoli toj energiji da živi unutar tebe, da teče unutar tebe. I osjeti taj dah, i osjeti to uzbuđenje. I udah, i izdah, ekspanzija, ravnoteža, udah, izdah, ekspanzija, ravnoteža. I samo pusti da se sve to desi. Samo pusti, ne ograničavaj to. I osjeti kako se stapaš sa svojim udahom i izdahom i udišeš i izdišeš i to je tvoj život. Taj uzbudljivi scenarij. I vidi svaki detalj, svaki djelić koji možeš zamisliti. Udah, izdah. Ekspanzija, ravnoteža, sjeti grlo i osjeti kako vibriraš. I osjeti sve što trebaš činiti u tom životu i svoje vizije. Radi sve što trebaš raditi na način kako bi to činio tamo, tada, u tom najuzbudljivijem scenariju koji postoji za tebe. Jer on je stvaran. Sjeti način na koji djeluješ, način na koji razmišljaš, na koji se ponašaš. Poslušaj sebe na koji način pričaš u toj svojoj stvarnosti. Jer možda će biti drugačiji nego što to radiš u ovoj realnosti. I osjetite razlike. Svijesti šta radiš drugačije sad, šta radiš drugačije kad si u svojoj vibraciji. Svijesti razliku vibracije. Ovo je sada stvarno, ovo je tvoj život, ovo je istina. I dopusti tome da se kristalizira u tebi. Dopusti svakoj tvojoj stanici da primi ovu informaciju i osjeti neminovnost te realnosti.
To je jedino što se može dogoditi, jer to je tvoja istinska vibracija. Ta potpunost tvoje vlastite manifestacije. U tvojoj je krvi, u tvojoj je kostima, u svakoj je tvojoj stanici, vrisak, da budeš ti. I osjeti kako to tvoje tijelo vibrira. Jer to je ono što ti jesi. To je ono kako ti živiš. I to je ono što je stvarno. I događa se upravo sada. Udah i izdah s punom pažnjom. I udiši val za valom ove energije. I ostani u ovoj vibraciji. I osjeti kako vibriraš. I osjeti svu tu strast. Osjeti svo to uzbuđenje. I osjeti sve mogućnosti koje dolaze sa tim životom u toj realnosti. I udahni tu inspiraciju. Sve su ti mogućnosti na raspolaganju. Sve što želiš ti je na raspolaganju. Sve manifestacije čudesne i nevjerojatne. I svi sinhroniciteti fantastični su tvoje prirodno stanje. Sve manifestacije, magične i čudesne, svi sinhroniciteti su tvoje prirodno stanje. I sve su to svakodnevne pojave. Sjeti udah, sjeti izdah i osjeti kako se navikavaš na to. Sinhroniciteti ispunjavaju čitav tvoj život i to je ono što je prirodno. Ta eksplozija strasti, uzbuđenja, ta znatiželja, to istraživanje, to je tvoj život, to si ti. I osjeti ovo stanje cijelim svojim bićem, svakom svojom stanicom, to je tvoja prirodna vibracija. Prirodna vibracija tvoje istine. To si ti. To je tvoja istina. Udah, izdah. Ekspanzija, ravnoteža. Ovo je vibracija iz koje djeluješ za svoje najviše dobro, za najviše kreativnosti, za najviše ljubavi, za najveću inspiraciju, za najveću korisnost i za najveći užitak i uzbuđenje i strast i za najveću sigurnost da je to sve upravo tako. Znaš to svakom tvojom stanicom. U ovom životu sada ovo je stvarno. Istraži i ispitaj svoju novu okolinu. Njezin najširi oblik. Sve njezine aspekte. Iznutra i izvana. Istraži sebe u svojoj novoj okolini. U svojem najuzbudljivijem životu kojeg možeš živjeti. Jer to je tvoje prirodno stanje. To je prirodno stanje bivanja. Ovo je tvoja istina i tvoja stvarna vibracija. Udah, izdah, ekspanzija, ravnoteža, tvoja istinska frekvencija. To si u potpunosti, u cijelosti ti, jezgra tvojeg bića, esenca tvoje energije. Udahni je, uzmi je, vladaj njome, ona je tvoja. I kristaliziraj je u svakoj svojoj stanici, utjelovi je, oživi je i osjeti kako vibrira unutar tebe. I osjeti kako iz svake tvoje stanice izlazi jedan predivan ton, jedan zvuk, fantastičan zvuk. I poslušaj ga i pusti cijelo svoje biće da bude prožeto tim zvukom. To je tvoja pjesma, to je tvoj zvuk, tvoj ton, tvoja prirodna vibracija. To je zvuk tvoje bezuvjetne ljubavi. Veliki udah, veliki izdah i otpustio si sve što ti nisi i sve što je nepotrebno u tvom životu. Plutaš mirno, slobodno,
nježno i savršeno na dahu vlastite vibracije. To je tvoja pjesma, to je sve što jesi ti. To je ono što ti jesi. To je ono što ti jesi kad si otpustio sve što je nevažno. I kad si slobodan. I kad vidiš kako je sve oko tebe jasno i savršeno. I osjeti struju bezuvjetne ljubavi i podrške. Cijele kreacije. Osjeti kako kreacija želi da ti budeš u svojem stanju najviše moguće frekvencije. U svojem stanju najvećeg uzbuđenja znati želje strasti. I udahni je. Izdahni je. I budi ona. Osjeti udah i izdah. Kao valovi oceana koji miluju obalu. Udah i izdah. Ekspanzija i ravnoteža. I dopusti si da te taj val nosi, nježno i sigurno. I osjeti kako te podržava, kako te grli, kako te bezuvjetno voli. U miru si cjelovit, kompletan i savršen. Udah. Izdah. Ekspanzija. Ravnoteža. Nastavi disati nježno i moćno kao valovi na obali. Nošen si strujom velikog oceana postojanja. Jedino što on želi je da ti budeš ti. Kliziš po površini oceana gledajući polje energije oko sebe. I osjećaš dubine beskrajnog mora energije ispod sebe, oko sebe, u sebi, do beskraja. Ti si u miru, ti i mir ste jedno. Udahni ovo stanje, izdahni ovo stanje. Kad otvoriš oči, biti ćeš u novoj stvarnosti. Stvarnosti koja je ispunjena novom vibracijom i tvojom vlastitom istinom. Stvarnosti koju si upravo udahnuo i iskusio. Dopusti svojoj mašti da je mijenja kako god tvoja duša želi. Kako bi održao svoju jedinstvenu frekvenciju. Sve što ti jesi i sve što ti želiš. Imaš potpuno pravo na to. I dozvoli ovoj vibraciji da te služi. Djeluj iz ove vibracije. Djeluj iz ovog uzbuđenja. Djeluj iz ove strasti. Djeluj iz ovog zadovoljstva. Djeluj iz ove ljubavi. Iz ove kreativnosti. Iz ovog veselja. Djeluj iz ovog trenutka. Dobrodošao kući. Udah na nos, izdah na usta. I uzmi još nekoliko udaha na nos, izdaha na usta. Nađi mekano lice, mali osmijeh na gornjem nepcu. Sklopi ruke ispred srca. Nađi zahvalnost. Za cijeli svoj život, za sva iskustva koja su te dovela do ovog trenutka sad i ovdje. Sjeti zahvalnost. Za život svojih predaka, za život svih svojih potomaka i za život svih bića oko nas.
zahvalnost za život Majke Zemlje. I za sve nas. Uzmi trenutak da zapečatiš ovo stanje. I onda lagano protrljaj dlanove. Stavi ih na oči. Otvori oči unutar dlanova. I otvori dlanove poput prozora.